Ja nisam nikud od kamere. Lijep pozdrav svima koji gledate video. Rješavamo zadatak 2.5. U tablici su navedeni podaci o mjesečnoj plaći zaposlenih u poduzeću Mica Sirotanović. Mi ćemo riješiti zadatak pod A. Grupirajte podatke o mjesečnim plaćama u razrede širine 2000 i prikažite ih u tablici. Davor, da vidimo mi tu tablicu našu za sad. Znači, prvi zaposlenik ima mjesečnu plaću 5200 kuna. Zaposlenik srednjim brojem 8 ima 2450 kuna. Da vidimo, što je statistički skup? Zaposlenici ili poduzeća? Zaposlenici. Zaposlenici, jer vidimo da su ovo jedinice statističkog skupa. Svaki zaposlenik je jedna statistička jedinica. Dakle, zaposlenici u poduzeću koje? Ne vidim sad. Mica Sirotanović. Ok. Obilježje po kojem se razlikuju je mjesečna plaća. Kako je to obilježje? Kvantitativno, brojčano, tako je, zarez. Po ovome što vidimo, je li ovo diskretno ili kontinuirano? Diskretno. Diskretno. Kontinuirano bi bilo da može poprimiti bilo koju vrijednost, kao recimo da imamo preciznu vagu koja namjeri našu masu i kaže 75,612 kg. Nekoj drugoj osobi 80,3 kg. Znači da može bilo koji broj u nizu i decimalni poprimiti. Mi trebamo grupirati u razrede širine 2000 za početak. Evo ovako, najbolje da opet mi radimo sami na ploči, a vi poslije to ponovite. Prvi korak je, ajmo pronaći minimum i maksimum ovih podataka. Znači u neku čeliju, u jednu možemo upisati riječ min da znamo o čemu se radi, u čeliju do izračunati. Znači kad se računa krećemo sa jednako je min, otvorimo zagradu i označimo sve podatke od vrha do dna. Znači vi ovo nemojte raditi, radije poslije, imat ćete vremena. Dobili smo minimalnu plaću 2450 kuna. Ajmo naći maksimalnu. Naredba za maksimum je jednako je maks, otvorimo zagradu i označimo sve podatke od prvog do zadnjeg, one od kojih želimo izračunati maksimum. 11250. To je prvi korak. Drugi je, moramo osmisliti kako ćemo mi njih grupirati, ako ih želimo grupirati u razrede širine 2000. Moramo osmisliti razrede. Koji je prvi razred? Tako je, od 0 do 2000 teoretski prvi razred. Trebamo li mi i u ovom ovdje primjeru imati ovaj razred? Nema. Nema niti jedna osoba koja bi imala primanja od 0 do 2000 kuna, jer je minimum 2450. Znači, njega nećemo uzeti u obzir. Znači, počet ćemo sa... Od 2000 do 4000 u tom razredu će biti netko. Potom od 4 do 600 će biti drugi. Ja vam savjetujem da sve ove intervale lijepo na papir sebi zapišete jer će vam trebati za poslije. Razredi su široki 2000, znači imamo od 8 do 10000, imamo od 10000 do 12. Recite mi, trebamo li imati još koji razred ovdje? Ne treba, jer najveći najveća plaća je 11250 kuna. E sad, Davore, a mi postupno ćemo ovo, kako ja govorim da radiš, pa ćemo mi to sad izbrisati. Znači, mi sada, da bismo napravili histogram, moramo se pripremiti, odnosno, zadati, ovdje upisati interval. Znači, grupirat ćemo ove podatke iz stupca B po nekom pravilu koje ćemo staviti u stupac C. Grupiramo mjesečne plaće, pa smo kopirali ovu čeliju i smjestili je tu. I sad, pazite, ako znamo da ako ja upišem u jednu čeliju 10, pa 15, pa 20, da će mi histogram prebrojiti, jesam rekao, dobro, prebrojiti, i ovdje ću upisati broj osoba koji imaju ne samo 10 kuna plaću, nego do 10. Ovdje ću mi upisati one koji imaju veću od 10 pa do 15 kuna plaću. Ako je sljedeći 20, ovdje ću pisati koliki je broj osoba koji imaju veću plaću od 15 pa do 20 kuna. S kojim brojem ću ja ovdje onda početi? Sa? Znači 2000, ako upišem 2000, onda će on meni u toj prvoj kategoriji nabrojiti i reći koliko ima osoba koji imaju plaću do 2000. Ima li itko tu? Jel mi onda treba to? Krenut ćemo od 4000. Znači, ovo su
one brojke koje tu upisujem. Dakle, 4000, 6000, 8000 i sve do 12. Dovoljno je upisati prve dvije, doći u donji desni put, razvući i to je. I mi smo sad spremni za histogram. Gdje se nalazi histogram? Kliknem u padajućem izborniku Data, Data Analysis, to su alati za analizu podataka, odemo na histogram, OK, i to je to. Dobijemo dijaloški okvir koji ima dva dijela. Input za ubaciti podatke i output da gdje će podaci i rezultati biti smješteni. Mi grupiramo zaposlenike po mjesečnim plaćama na ovakav način. Dakle, definitivno ovi podaci moraju. U input range ubacimo, kaže se to, sirove podatke. Od šelije B1 do dna. Znači, vi sad nemojte ovo raditi, radije pratite pa ćete poslije sami. A u bin range od C1 do C6. Jesmo li uključili naslovne čelije? Jesmo, onda kliknimo ispred labels. Ovdje nećemo još raditi grafički prikaz. Ovaj ovdje dio nas pita gdje želimo smjestiti našu tablicu. Ako želimo na ovaj radni list, kliknemo ispred output range. Uđemo ovdje u bijelo polje da bismo ga aktivirali i tu trebamo upisati adresu čelije gdje ćemo smjestiti tablicu ili jednostavno kliknuti na neku čeliju. Pazite samo da prostor tu ispod i desno da bude prazan, da on ima gdje smjestiti tablicu. Ok, evo ga. Dobili smo tablicu, mjesečna plaća 4, 6, 8, 12, more, frequency 14, 9, 4, 1, 2. Što znači ovo? 4014. 14 radnika ima plaću do 4000. Tako je, 14 zaposlenika imaju plaću do 4000 kuna. 9, 6000, što znači ovo? Od 9 do 4000. Tako je. 9 zaposlenika imaju plaću od 4000 do 6000 kuna. Što ga predstavlja ovaj stupac? Broj radnika ili broj zaposlenika, pa ćemo to upisati. Kliknemo na tu čelju, upišemo. I naravno, uvijek morate urediti tablicu. Ovako mi se ne sviđa. Kliknemo na čelju, odem na home, prelomim tekst sa wrap text. Tako i ovu. Još mi se ne sviđa što ovo K strši, pa smo naravno malo proširili stupac. Otišli smo između E i F stupca, raširili. To je to. I sad, znači neki od vas će možda promisliti. 4 zaposlenika imaju plaću 8000 kuna. Ne. Kad smo pisali 8000, to su bili oni zaposlenici koji imaju od 6 do 8000, što znači da možemo ući u ovu ovdje čeliju sada i lijepo ubaciti intervale. Gdje piše 4000, popnem se gore u formula bar i upišem 2000 do 4000. Ovdje gdje piše 6, upišem 4000 do 6000 i tako dalje, da ne biste zaboravili ispravno interpretirati. I to je to. More 0. Što to znači? Više 0. To znači oni koji imaju plaću veću od 12000, ako je slučajno ostao neko neraspoređen, ovdje bi pisalo koliko ih je neraspoređen. Ako je 0, sve ste dobro napravili. Naravno, očekuje se jedna, dvije ili koliko god vam na ispitu piše interpretacija, da ih napišete ispod, što to znači. Pazite, plaće su u kunama, nemojte mi reći, 9 zaposlenih ima plaća od 4 do 6 tisuća. Čega? Eura, kuna, dolara. To mora biti jasno, to nije isto. To je to. Evo. Toliko u ovom videu, toliko mojim studentima, znači bacite se sad na posao sami.